svakoj video priči dobar zvuk jednako je važan kao i dobra slika. Novinar će pročitati tekst, koristiti tonske isječke izjava, ali jedna vrsta zvuka čini prilog potpunim. To je ambientalni zvuk ili kako ga u novinarskom žargonu zovu IT ton ili internacionalni ton. IT ton je izvorni zvuk koji snimimo na terenu. To mogu biti ambientalni zvukovi, šumovi, uzvici, sve što se događa neovisno o našoj prisutnosti. U montaži televizijskog priloga IT ton koristimo kako bismo dočarali atmosferu na terenu, privukli pozornost gledatelja i podignuli ritam priloga. IT ton možemo koristiti kao podlogu OFA, to jest teksta kojeg čita novinar. Dok slušamo tekst, u pozadini čujemo atmosferu, izvorni zvuk snimke, a može se koristiti u sliku kao jedini zvuk. U tom slučaju IT ton ima ulogu pojačavanja dojma slike. Primjerice, ako radite prilog o javnom prijevozu u Zagrebu, sljedeći kadrovi bili bi prigodni za privući pozornost gledatelja i stvoriti atmosferu priloga. A u slučaju da želite naglasiti da je krajnje vrijeme za završetak ovog priloga, idealan IT ton je sljedeći.